Placa i ribarnica iz Gruža sele ovdje u Lapad. Iako je to privremeno rješenje, placari su ogorčeni. Ovo sve ništa nije u redu. S ove pjace ovdje sam u Lapad neću ići. Bila sam prije kad se radila ova pjaca, to je prije 90-ih, 3 mjeseca u Lapad, tamo nema ništa. Niko nam nije kazao stari to i to, nego samo napišu i sel. I piše ti sel. Jel to način? Ja sad je najstarija prodavačica, svi znaju, najviše godina, svoje 45 godina, ja neću otići, jedino ako me odnesu tamo. I tamo nikakvih uvjeta u Lapadu nema. I ovdje mi je teško, a tamo pogotovo. Zbog preuređenja zelena placa iz Gruža seli na 2 mjeseca, dok će radovi na ribarnici trajati do 5 mjeseci. No svi žele ostati u Gružu. Mislim da su neodgovorni ljudi koji rade ovaj posao i premještaju placu, dokle nisu našli mjesto adekvatno za prodavača, jel tako? Jer smatram da Lapad nije dobro mjesto za premjestiti placu, nego bi je trebalo možda staviti ili u luku, ili u park, ili negdje na dohvat ruke mnogim građanima kojima je Lapad sigurno nezgodno. Problem će, kažu, imati ribari koji ribu dovoze na mur tik uz ribarnicu. Sad na Nimova do Lapada ipak malo više od kilometra. Što mislite o toj cijeloj priči? Da je katastrofa. Što će to znači za vas, za vaš život? Samo gore. No, od ponedjeljka svi moraju ovdje u Lapad, gdje su u tijeku posljednje pripreme za dolazak placara. U sanitatu tvrtki odgovorne za uređenje place kažu da poštuju naloge grada Dubrovnika. Žao mi je što se bune. Mi smo osigurali uvjete na našim prostorima i tržnica u Lapadu po meni nije baš tako veliko zlo. Tamo je parkiranje dosta jednostavnije nego u Gružu. Uz malo promidžbe, uz svega, mislim da će i prodavači i kupci biti zadovoljni. Mi ćemo nastoja osigura prijevoz ribe od broda do tržnice. A da placa treba ostati u Gružu ili pak privremeno u parku ili luci, smatraju i kupci. Neka ostane, zašto ne? Zašto ne? Vjerovatno su ljudi već naučili tu i sad ih treba izmještati. Nije lako do Lapada doći. Postoji li ova mogućnost što oni hoće da bude u parku ili u luci? Je li to ikako moguće? Pazite nešto. Sanitat ne upravlja ni s jednim ni s drugim prostorom. Bilo je prijedloga i od strane gradonačelnika i nas da se preseli u luku. To nije prošlo. Između ostalog što tamo i tako ribarnica ne može doći, ona mora biti zatvorena. Za novu placu i ribarnicu u Gružu izdvojit će se 6 milijuna kuna. A kako će proći prelazak u Lapad vidjet će se u ponedjeljak, kad je planirano preseljenje placara.